Dobar dan i dobrodošli u još jedan moj novi video. E, Ispričavam se odmah kolegama koji su mi postavili e, pitanje i različite molbe da im kreiram video zapise. Pokušavala sam prošli tjedan odgovoriti na sva njihova pitanja i kreirati sve video zapise. Neke sam čak kreirala, ih nisam objavila jer kad sam ih poslije pregledavala nisam bila zadovoljna. A e, nakon toga više nisam bilo mogućnosti sjediti za računalom. Morala sam uzeti jednu pauzu uh, jer imam uh, određenih zdravstvenih problema što me spriječava trenutno uh, u ovom radu jer ipak je ovo previše sjedenja za računalom. No, uh, evo, ja se nadam da ću uspjeti tijekom vikenda nadoknaditi sve uh, što sam isplanirala i što sam obećala ljudima pa evo, uh, nadam se da mi nećete zamjeriti. Krenut ću s nečim jednostavnim pa ću pokazati i ostale stvari. Imam podužu listu koju želim napraviti uh, jer vam želim omogućiti puno više uh, uh, alata s kojima možete u idućem tjednu lakše raditi. Kako vidimo, očito se još dugo nećemo vratiti u nastavu. A e, dogovor je bio da ćemo iđu u ponedjeljak na posao. <laughs> znači, prvi govor je bio samo dva tjedna. No, dobro. Ne dajmo se, mi to možemo. Izdržali smo dva tjedna, svakim tjednom nam je sve lakše. Tješimo se da sad klince već znaju poslati nam slike, da se već nalaze ako negdje zapnu i mi ćemo im pomoći i u ovom tjednu koji dolazi. Ja ću se potruditi da vam i tu pružim podršku. Pričala sam s nekim kolegicama koje su se složila sa da to ne bi bila loša ideja. Tako da ako uspijem izrealizirati neke stvari koje sam isplanirala, vjerujem da bi nam i treći tjedan bio puno lakši, ali se iskreno nadam da ćemo se više vratiti u nastavu, zar ne? Ok, znači da bi vam pokazala stranicu potrebno da odete na Google i da ukucate riječi A, Ya. A. Ja sam ovu stranicu prošla nekih prije 5-6 godina sigurno. Znači, stranica po meni je vrhunska zato što sadrži edukativne igrice. I prvu stvar koju ćete vi sad meni reći je, da, kolegica, ali to je na engleskom ja ću reći da kolegice, to na engleskom. Nađite mi hrvatske igrice. E, problem je u tome što mi imamo krivu predođbu. Ja bih vas sad molila sve roditelje koji imaju svoju djecu da uzmu njihove mobitele i tablete i da pogledaju koje su igrice skinuli njihovi e, klinci. Znači, ako oni uzmu telefon i pogledaju taj telefon, shvatit će da oni nemaju niti jednu hrvatsku igricu. I onda ne ja vidim problem zašto na naši klinci ne bi jednostavno igrali neke edukativne igrice. Mislim, oni će igrati igrice svakako, pomirimo se. Za ne? Ali kada će igraju igrice, zašto ne bi igrali edukativne igrice i pritom nešto i naučili. Ja sam tog stava, pa evo, uh, ako griješim, linčujte me slobodno ja ću dalje tvrditi i koristiti ovu stranicu dok god ona bude bila aktivna i besplatna. Znači ja obavezno u petom razredu kada e, dobijem učenik, još super ako mi ravnice napravi da u petom razredu imam paralelno i informatiku i matematiku, znači ja na matematici nešto objašnjavam, a na informatici e, kad im objasnim određeno gradivo, obja, pokažem i ovu stranicu, i kažem me super, sad ono što smo radili na matematici, ovdje možete provježbat na ovoj igrici. I onda recimo što oni mene obavezno pitali, smiju u pauzi, budući da imam blok sat, igrati nekakve igrice, ja kažem može ako će sa te i te stranice. I oni bez problema odu na tu stranicu, već imaju pripremljenu i uh, o, o, odigraju nekoliko igrica, pri tome nauče neke nove stvari. Znači, ne treba uh, forsirati igrice, ne treba ni igrati djeca konstantno igrica, ali ako već igraju igrice, onda odaberite one koje će razvijati njihovu glavicu, a ne ih zatupljivati. O, to je moje mišljenje, a vi sad na vama je da odlučite. Um, ono što uh, se meni uh, svidjelo što prije nije bilo, pojavilo se je uh, opcija još za video zapise. Uh, pa ja ću prvo pokazati njih, onda ću se vratiti na samu stranicu. Uh, kako se mi sad trenutno nalazimo u toj situaciji da su naši učenici kao i mi uh, zaključani u svoje kuće. Šalim se, nisu zaključeni, ali zatvoreni su u svoje uh, kuće i iskreno uh, a dosadno im je. Bez obzira šalu na stranu, uh, iako oni puno uče s nama i bave se domaćim zadaćama i uče sve živo i neživo, zašto im nekad ne, s vremena na vrijeme ne bismo zadali da oni istraže nešto i da oni naprave nešto? Pa evo konkretno ako kliknete na video zapis, ovdje vam se nalazi različite upute kako da oni kreiraju određene stvari, tipa kao narukvice, ne znam uh, ukrašene flašice uh, različite životinjice gdje će on, oni razvijati svoju motoriku ruku svoju kreativnost uh, istraživati nove načine kreiranja nečega svoje, dobivati nove ideje zašto ne bismo jednostavno takve neke stvari im uh, pružili ja vjerujem da vi ste to radili u, u, u školi inače no sada vi, ni, vi ali tad biste vi njima pokazali nešto sad im možete poslati jednostavno ili link ove cijele stranice ili na neki konkretni zapisa recimo dolazi uskrs i kažete im evo danas ćemo iz likovnog kreirati uh, što biste inače radili znači nekakve ukrase za uskrs i onda kažete, ok, evo možete napraviti jednog zečića, ću gasiti samo ton da ne svira preglasno. Znači napraviti jednog zečića, ovdje vam piše sve što treba, vi možete to prevesti recimo na, u Word i poslati im upute u Word da oni razumiju točno čemu se radi i ako nemaju papirnati tanjur jednostavno da izražu veći krug kao u obliku tog tanjura i da s njime rade kao što je osoba radila na videozapisu sa tanjurom. Znači, i, i e, zamislite kad bi vam vaši učenici poslali nazad ovako nekakav sličicu kako su oni to napravili, da se ponose svojim radom ili da vam trebaju prezentirati svoj video. Pa recimo da ih roditelji snima, oni vama kažu, ne znam učiteljice, ja sam napravio, jer vam se sviđa, pa vi njima napišete poruku nazad. Da bude nešto malo drugačije, nešto kreativnije. Evo konkretno, ja imam velike učenike i oni isto i <laughs> zajedno sa mnom na satovima razrednika koje vršimo sad putem interneta. E, razgovaramo na koji način bismo mi mogli e, e, znači, ubiti tu nekakvu dosadu i razvijati dalje svoju kreativnost i kako bi se mogli zabaviti da se međusobno družimo iako nismo u istoj učionici. Pa onda mi kad pričamo, skupljamo ideje, izmijenjamo svoje nekakve ovaj, događaje koje nam se događaju kod kuće, onda konkretno moji su sad malo veći nego vaši, pa onda oni komentiraju kao ja nastavnice, izaću van sta, ne znam, 20 kila više, ja stalno samo pećan kuham i od dosade. Znači nije njima takva škola naporna ali ono ima dana kad im je teško ali ima da, tih ima dana je bilo i kad smo mi išli u školu tako da nemojmo previše uh, kak bi rekli ljudi uh, dramiti nama je teško njima je teško takva je situacija preživjet ćemo i dobro e sada to je, znači, video zapisi kako mogu kreirati nešto zanimljivo. No, stranica osim tih video zapisa sadrži različite, vrlo edukativne igrice. Ovdje kad kliknete, dobit ćete sve igrice koje postoje na toj stranici. No, ovdje su vam raspoređene prema dobi djeteta, to je prema, znači, razredu koje pohađa. Ovo ovdje vam je ona predškolska dob, znači prije nego što krene u prvi razred, a ovo su vam od prvog do šestog razreda. Ono što je bitno gradivo koje oni obrađaju i uh, neke stvari koje one rade u prvom ili petom razredu mi ne radimo tako. Pa uh, ću se osuditi reći da recimo uh, ove tu stranice ne podudaraju se s našim razredima, ali da one slobodno mogu ići do sedmog razreda 100%, znači od prvog do sedmog razreda. Zašto to govorim? Zato što oni recimo, konkretno ja ću gledati po svom predmetu. iz predmeta matematike već u petom razredu krenu obrađivati postotke, što uh, mi radimo tek u sedmom te stvari će se možda i kod nas promijeniti kada se uh, kada zaživi uh, škola za život, kurikulum i ostale stvari, jer uh, mi onda počinjemo uh, raditi neke stvari ranije i u idućim godinama ih nadograđujemo. I to je taj sistem koji oni imaju. Znači oni imaju recimo da već u trećem i uh, četvrtom razredu krenu raditi razlomke onda ih u, u višim razredima proširuju i nadograđuju. A mi te krenemo u petom na primjer. I onda kad gledate ove neke stvari koje tu sadrže koje su sadržane unutri, uh, u stvari su i kod nas u nekakvom osnovnoškolskom školskom obrazu, znači u razrednoj predmetnoj nastavi. Tako da bi bilo dobro da možda malo proučite svaki razred posebno, pronađete neke stvari koje su vama dobre i primjenite ih u svojoj nastavi. Ja ću sada otići u prvi razred i pokazati vam kako to izgleda. Znači, ako je ovo prvi razred, uh, te igrice su poslagane u ovih pet kat kategorija. Prva kategorija uh, se odnosi na uh, znači, slova i pisanje, s time da ova kategorija se odnosi uh, na njihov jezik znači na engleski jezik ali kako naši učenici već u prvom razredu počinju učiti engleski jezik ne bi bilo loše da učiteljice iz engleskog jezika malo prouče ovu stranicu pogledaju pa možda nađu nešto zanimljivo i za svoje učenike za engleski jezik a možda i u višim razredima uh, može se isto tako povezati uh, i primijeniti neka od tih igrica Zatim imate vezano za matematiku, imate vezano za blagdane, imate za razvijanje strategije za razvijanje vještina. Znači ovo nisu vještina samo crtanje i tako nešto, nego različitih vrsta vještina. Pa si proučite, možda nađete nešto zanimljivo. Ja ću pojašnjavati na matematici jer mi se to čini ok. Pa evo konkretno, ovdje imate oznake za koje je još razred. Znači može biti za prvi, može biti i za peti, jer sadrži u sebi recimo možda nekakve stvari koje su na razini petog razreda da mogu odabrati možda složenije brojeve i tako dalje, što recimo u prvom razredu ne rade. Pa evo, ali imate ekstra, znači za one male male, pa evo recimo uspoređivanje brojeva jedna irica. Kada ju otvorite, kada kliknu play, uh, ono Greater than. Less than Equal. Znači ovdje vam samo daje upute na engleskom jeziku kako uh, trebaju uh, uspoređivati brojeve, znači manje, veći i jednaki. Uh, ono što uh, sam vam željela reći da ove igrice se mogu igrati i na tabletima i na mobitelima i uh, na računalu. Uh, ono što biste vi inače na tabletu mobitela mobitelu radili prstom, ovdje radite mišem. Tako da uh, funkcionira na isti način. Count the number of dots in each orange box. Place the sign on the question mark. that makes the statement true not cheap. get five in a row correct. To play the bonus game. I sad ja ću kratko objasniti. Znači, uh, oni dobiju s lijeve i desne strane određeni broj. Moraju prebrojati buduća se to malci, a onaj ko može na brzinu, jel. Znači, oni prebroje koliko ovdje imaju točkica ili automatski zaključak gdje ima više i gdje ima manje i uh, stave oznaku unutra. Znači, povuku mišem gore ili prstom gore, i stave oznaku koja je veća, koja je manja ili jednaka. Uh, ono što je ovdje bitno i zbog čega bi djeca uh, najčešće igrala, je da oni moraju uh, odigrati pet uh, igri za redom točno da bi dobili bonus igricu. Znači, ovdje sad izgleda ovako. E sad imamo 2, 4, 6, 80. 2, 4, 6, 80. Znači, ovdje ovaj bi trebalo biti jednako. 3, 3 i ovo je jednako. Znači, 3, 5, 8. 3, 5, 7. Znači, opala, ovo je veća. I još jedna vam fali do bonus igrice. Znači, ovdje ovaj vidimo odokativno da je ova veća. Know, right in a row they right a, right. right a bonus right a all the silver coins touch and hold anywhere to accelerate slide your finger left and right to steer Znači ovdje im daje upute kako da igraju. Znači kada žele dobiti ubrzanje trebaju stisnuti lijevu tipku miša ili prstiće držati na ekranu. A ako će prstić lijevo desno onda se autično miće lijevo desno. S time da im odmah kaže da treba ne znam skupljati parne brojeve ili tako nešto. Sad ćemo vidjeti. Znači ovdje ne kaže kod onih većih im zadaje da mora skupljati parne broje. E, ono što je bitno Ovdje gore sad imate tri kacige, što znači ako nastavlja, evo gledajte, jedna kaciga je otišla, igra sve dokle god ne ispuca sad tih, evo ja ću se sad namjerno da da znači kad potroše sva tri života, oni su gotovi. Ono što je bilo bitno, oni su trebali skupljati sive novčiće, pa bi ih ovdje prikazali i nastavlja igrati dalje. Place the sign on the question mark that makes the Znači, vidjeli ste primjer jedne igrice. Ovdje različi, sadrži različite igrice, tipa učenje sa bazom 10, znači da broje do 10 ili 10 po 10. Ovdje broje, recimo, po redu, što isto je isto jako zanimljiva igrica, gdje oni moraju učiti brojanje, znači 1, 2, 3, ali do 100 i više. I svaki put si pomiješ svoju granicu i tako uče sve dalje i dalje. Oni ovdje mogu brojati, recimo, po 2, 4, 6 i tako dalje. Znači, različite višekratnike, višekratnike različitih brojeva. Ja ih recimo, imam tako u petom razredu, pa onda preko toga vježbaju više kratnike, pa onda uče i po ne znam, po pet, deset i tako. Bude stvarno zanimljivih stvari i zanimljivih načina rješavanja igrica, rješavanja matematike uz pomoć igrica, pa evo vi istražite, možda nađete nešto zanimljivo i za vaše učenike.